Pa radili smo, to će već danas po noći verovatno otići, a mi se moramo boriti dalje. Mi moramo ići tražiti svoj zakon, svoja prava, svoju plaću. Pa evo, radi se o tome da smo dobile otkaz nakon, recimo evo ja, 19 godina i kolegice isto tako. Svi smo tu ni približni. A zašto ste dobili otkaz? Pa, njeno objašnjenje je da posla nema, da se dobavljač seli negdje i da za nas posla više nema. Što ste konkretno ovdje radili? Kako nema posla? Nema dobavljača. A šta ste radili vi? Pa šivali smo. Šivali ste? Tekstilna industrija. Za koga ste radili? Za Benetton. A za Benetton? Da. Jesu neki sad dali informaciju da se radi Vesna, međutim kažu da nije Vesna. To je Leonarda, one su dve sestre, podijele se. Aha, dvije sestre. Tako je. A gdje vam je ta vlasnica? Nema je. To bi mi volio. Nema je. Da čujemo. Pa nije htjela doći, zvali su je. Nije dosta. Koliko vas ukupno zaposlenih? Pa neke 30 u ovoj firmi. Oko 30 u firmi. A i svi ste dobili otkaz? Svi. I potražujete koliko novaca, koliko? Zadnju plaću? Koja je 100% to je i godišnje. Nama je to spona zadnja plaća koja nam je obećana. To nam je najveća tragedija. Nama je najavljeno još 23.9. i ona došla i rekla da nećemo imati posla, da se firma zatvara, ali nas moli preklinje da ostanemo, da završimo posao koji je u pogonu, da nam može isplatiti plaću za 9. mjesec. Šta, složili smo se s time, sve ćemo odraditi, došli smo, cijeli tjedan prošli i danas smo došli lijepo uredno da tu završimo, da je ona došla ujutro i rekla da je račun blokiran, da ona nama ne može isplatiti plaću. I to je to. Prošli tjedan zamolila i 100% nam obećala da će biti plaća za 9. mjesec i još ako ostanemo koji dan u 10. mjesecu, da će nam to biti splaćeno uz plaću u 9. mjesecu, ako se posao ne završi. Pristali smo na to, samo da dobijemo tu plaću. Da bi nakon dva dana došla preko vikenda, evo, da je njoj račun blokiran, da ona nema ni za plaću da, i da mi možemo ići. Evo. Od tog sveg što se zatvara, ovo je bio taj šlag, to je toliko nisko. To je bilo sad ovaj vikend? To je jutros. Jutros. Znači jutros, znači u ponedjeljak 23. je rekla da se firma zatvara. Ali nas moli da ostanemo, da odradimo pošteno taj posao, da bi nam mogla plaću izbrati. Evo, da bi jutro došla i rekla da ona nema novaca za tu plaću u 9. mjesecu. Znači, lagala nas svi zajedno, svi na vrhu, koliko godina. 3 mjeseca tog otkaznog roka da bi žene imale pravo na zavod, da bi dobile u punom iznesu od 840 eura u brutu to primanje, jer tu žena ima masa koje su samohrane majke i od toga, baš zaista od toga žive. I šta, mi smo prisiljene, ako ostanemo ta 3 mjeseca kao otkazni rok da se radi, znači ona posla nema, ona nam nema odakle to isplatiti. Znači žene ostaju 3 mjeseca bez ikakvih primanja. Bez ikakvih. I znači jednostavno si prisiljen da potpišeš to što ti je ona donijela. Što ti znači vama, bili ste spremni dobiti otkaz, ali je problem što vas je preveslala. I ta zadnja plaća koju je ona nama, evo ture su već ispričale, to ponavljamo se, znači garantirano je trebala biti isplaćena i mi smo ujutro donijele odluku. Znači, kad nam uplati plaću našu za rujan, posao koji je još u pogonu, koji se treba završiti, znači, kad vidimo da su naši novci na našem računu, dođemo dva dana, odradimo i to je to. Međutim, ona je ujutro došla i rekla, ne morate raditi ni danas, ostavite šta je tu je, novaca nema i završena priča. Sam to razumila. Da. Ona je tražila 3 mjeseca unazad kad jedan do drugoga nismo imali dana bolovanja. I znači ona je kao u 23. samo 3 mjeseca, mjesec za mjesecom nije imala dana bolovanja. To je njihovo objašnjenje. Znači 3 mjeseca unatrag kao nije imala ove godine. Nijednog 3 mjeseca skupa da nije imala dana bolovanja. Evo to je njihovo objašnjenje. Znači jedan dan odeš, to što vam ja pričam. Ja sam sad bila znači 28.8. na magnetnoj rezonanci. Ni meni to nije jasno. I unazad, znači 3 mjeseca, ja sam taj jedan dan imala i meni se automatski obračunava 700 eura u brutu, a ne 840. Ono što je sigurno da je to šok kako za nas u gradu, tako evo prvenstveno za naše sugrađanke koje su evo preko noći ostale bez posla i ono što vidimo zapravo ključno je pitanje isplata ove zadnje zarađene plaće, evo mi ćemo pokušati sa poslodavcem, znači sa poduzetnikom koji je vlasnik toga, razgovara tako i kako postoji način. Ono što mi možemo
grad kao ustanova može uvijek uskočiti sa nekom pomoći, financijskom prvenstveno, ali evo, u međuvremenu sam se čuo i sa pojedinim poduzetnicima na području grada koji su spremni zaposliti određeni broj djelatnica, koji imaju potrebe, koji će sigurno zaposliti prije naše darovačanke nego radnike iz inozemstva. Evo, direktorica ove tvrtke je zatvorila jednu tvrtku prije mjesec dana. Je li vas onda sad iznenadilo, rekli ste da ste iznenađeni što su gospođe ostale bez posla, međutim, je li toliko iznenađujuće, ste mogli očekivati, jeste li ste čuli jutro sa direktoricom? S direktoricom se nisam čuo u međuvremenu, ono što znamo još prije nekog vremena, nažalost da je ona imala probleme, da je to na razini ne samo Daruvara, nego Hrvatske, da je znači, naručitelj iz inozemstva otkazao, zatvorio poslovanje, koji su to razlozi, koje mi jesmo dio globalnog svijeta, samo nažalost posljedica osjećaju naši sugrađani. Evo, i što kažete na to da, bez obzira što je otkazao glavni zapravo njezin kooperant, šta zapravo je samo došla preko noći obavijesti da ostaje bez posla? Pa evo, možda je taj problem, bez obzira, evo, to je pitanje svih pitanja, ako dolazi vlak, ako dolazi problem, trebalo mi na vrijeme obavijestiti, reći, gle, evo, dolazi opasnost, pa evo, možda će se neko snaći ili čeka zadnji trenutak. Mislim da je tu najveća pogreška što se ljudi nije na vrijeme obavijestili. Evo, gospođa 20 godina rade za minimalac, sad će ostati bez toga. Tu je žena koje su samohrane, majke imaju troje djece, nekima su i partneri preminuli, pa evo, rekli ste da grad može pomoći, koliko bi oni trebali čekati, s obzirom da će sad mjesec dana najmanje biti bez primanja. Pa evo, definitivno pozivam ih sve da se obrate u gradsku upravu, da ponesu zamolbu i mi ćemo ovo maksimalno moguće iskoristiti i prava već u idućem mjesecu, a i naravno početkom godine, s obzirom da mi imamo neka ograničenja. Evo, kad smo rekli da dolazite, ipak ih je obradovalo na neki način što će dobiti podršku od vas? Pa evo, dolazili smo, mislim, i prigodno tijekom prijašnjih godina povodom Dana žena, znao mi je što je ovakav trenutak. Nažalost, i Hrvatska i Daruvar nisu izuzeti od ovih globalnih utjecaja, koliko je sad stvar poslodavca, ali mislim da su u svakom slučaju naše sugrađanke zaslužili tu plaću i da na kraju krajeva, što i same kažu, ako i firma više nije mogla dalje, bar da dobije ono što je zarađeno. Oni bi trebali dobiti otpremnine, ne samo plaću. Pa evo, nadam se da bi to svakako, ako neko je 20 godina radio, sigurno ima određena zakonska prava. U konačnici imaju prava i sa Zavoda za zapošljavanje, ali njima je potrebno sad ono što su zaradili. Pa dobro, što će biti sa ovim strojevima unutra, ništa ne znam. Ne znam, prostor je naš gradski, a što će biti sa strojevima, to je vjerojatno pitanje poduzeća, odnosno stečaja. Rekli ste da se ovaj prostor iznajmljivao za kunu? Tako je, u zadnjih 3 godine je bio po kunu kvadrat, mislim da je to stvarno bila simbolična cijena i način da pomognemo našim poduzetnicima, ne samo ovom poduzetniku, nego svim onima koji su našim poduzetničkim zonama. Hvala. Ona je odmah ujutro, ona je zbrisala 10 minuta poslije 6. 15 minuta nam je održala govor i da... Ona je rekla da nećemo dobiti plaću. To nam je najgore. A prije tjedan dana cijelo vrijeme bit će plaća, bit će plaća. Da bi ujutro nema novaca, pokada, nema plaća za 9 minuta. Uredno zrade. Da li se oce? Da. To nema razloga. Pristala da ćemo ostati par dana duže, ali treba. Da sve završimo, da radimo. Da ćemo dobiti plaću. Da, da. Da najam poslovnih prostora budu uvijek jednaki da litu i ovdje za 1 kunu. Mislim, to sam stvarno maksimalno. Pa i taj porez, zato vam kažem, i ona sad ovakva. I podi.